Sve vas lijepo pozdravljam odmah na početku. Znamo se, ja sam Ana Marija, radim kao konzervator-restaurator u Arheološkom muzeju Istre. Uglavnom, ovom bi vam prilikom htjela ispričati nešto o promjenama i izazovima u konzervatorsko-restauratorskoj djelatnosti u muzejima koja nas je zadesila u zadnjih godinu dana sa ovim tu zanimljivim krizama, ajmo to tako nazvati. No, međutim, da bi vam mogla pričati o promjenama, moram vam prvo reći nešto općenito o našoj djelatnosti. Dakle, konzervator-restaurator, kako muzejski, tako i apsolutno svaki drugi u drugim ustanovama, uglavnom se bavi zaštitom i očuvanjem kulturnih dobara. I to, dakle, fizički. Dakle, mi interveniramo direktno u materijal. Ta djelatnost javnosti je relativno nepoznata zato što nas nema jako puno, a i odvija se uglavnom iza zatvorenih vrata. Naši su postupci koje mi obavljamo u našim radionicama / laboratorijima. To uvijek volim reći da je nekakav neobičan miks, zato što je miks vještine, starih zanata i prirodnih znanosti i tehnologije kroz cijelu povijest. Dakle, mi se bavimo time kako se nešto radilo i kako to modernim metodama možemo sačuvati, unaprijediti i u biti prezentirati i izvući podatke iz toga za, recimo, buduće generacije. Ono po čemu se razlikuje posao muzejskog konzervatora, restauratora od, recimo, bilo kojeg drugog konzervatora, restauratora u državnoj ili privatnoj nekakvoj ustanovi, je u tome što mi sa našim predmetima doslovce živimo. Mi vodimo brigu o fundusu koji je u skrbi muzeja u kojem radimo. Mi ako radimo, ne znam, radni vijek od 40 godina, nama će isti predmet možda 3, možda 5 puta proći kroz ruke. Mi ćemo moći pratiti kako materijali dotraju na njemu, mi ćemo moći vidjeti kako će neke smole požutiti, mi ćemo moći vidjeti šta smo krivo napravili prije 15 godina. A možda ćemo i vidjeti kako se 20 godina nije promijenilo ništa. Drugi, recimo, restauratori imaju tu srećicu da oni predmete preuzmu, izrestauriraju i vrate vlasniku. Još jedan vid naše djelatnosti unutar muzeja je sudjelovanje u postavljanju izložbi, u pakiranju predmeta za posudbe drugim muzejima ili gostujućim izložbama, zatim za raspakiravanje i pregled predmeta koji dođu, recimo, nama na posudbu. Samim time smo odgovorni i za sigurnost predmeta prilikom transporta, jer se radi o rukovanju osjetljivim, vrijednim, a ponekad i neprocijenjivim artefaktima, jel? Često zatim izrađujemo postamente ili potpornje po mjeri, jer pogotovo arheološki predmeti znaju biti nepotpuni i nestabilni. To budu primjerice oni stakleni predmeti, dakle, ili metalni, recimo nekakve posude ili nešto, ili boce, kojima nedostaje veći dio njihovog materijala, pa za njihovo izlaganje je onda potrebno da imaju nekakav potporanj. Sve što sam sad nabrojala spada u takozvanu preventivnu zaštitu, odnosno otklanjanje bilo kakve situacije koja može potencijalno ugroziti predmete. Na izložbama i u čuvaonicama konzervator-restaurator pazi da svjetlosni i mikroklimatski uvjeti budu kako treba. Prva razlika koja se dogodila, prva promjena koju smo unijeli, to je bilo pod utjecajem ove korona krize. Neko smo vrijeme bili zatvoreni, nismo imali izložbe, ajmo to tako reći, i onda bi čovjek pomislio da sada mi restauratori konačno imamo vremena, konačno imamo vremena baviti se sa svojim fundusom i sa svojom primarnom djelatnošću, a to je restauriranje i konzerviranje predmeta u našim radionicama. Ali ne, mi ne bismo bili mi da si lagano ne zakompliciramo život, a sve u svrhu toga da ostanemo u kontaktu sa vama posjetiteljima. Dakle, mi smo prebacili, to jest uključili smo se zajedno sa kustosima u prikazivanju naših djelatnosti putem društvenih mreža. Onda smo svu tu energiju koju bismo inače koristili u postavu fizičkih izložbi zapravo nekako upotrijebili ovdje, osmišljavajući načine kako da mi naše djelatnosti prezentiramo vama, snimajući se. Postala nam je svakodnevica paziti koje ćemo postupke izvoditi pred kamerama, paziti na kut snimanja, planirati postupke unaprijed da postoji mogućnost da uopće budu snimljeni, jer inače to bude onako nekako, kako bi rekla, fluidno, jel, ne razmišljamo inače o tome. Sada ipak malo razmišljamo, jel.
Počeli smo izlagati dakle našu djelatnost vama. To nije novo u svijetu, to postoji, to je jako popularno, čak postoji već više desetaka godina, jel? Za vas i posjetitelje to je jako dobro. Za nas restauratore čak i ne. Sad ću vam reći i zašto. Tijekom studija mi smo imali nekakva predavanja, jel, gdje bi nam bivši studenti, naši konzervatori i restauratori, dolazili na naš odsjek za konzerviranje i restauriranje umjetnina na Zagrebačkoj akademiji likovnih umjetnosti gdje sam studirala. Dolazili bi nam pričati kako je to, jel, kako funkcionira posao nakon faksa, jer na faksu je sve idealno, jel. Uglavnom, on je ispričao jednu veliku herezu. Dakle, čovjek se bavi zidnim slikarstvom, taj kolega, i onda je on nama ispričao da, zapravo dao nam jedan jako kvalitetan savjet. Kad god nešto radiš, nemoj skupljati raju oko sebe. Jer, reći ću vam jednu veliku herezu, dakle nešto o čemu se baš i ne priča puno. Mi se bavimo kulturnim dobrima, oni su neprocjenjivi, važni, treba ih sačuvati po svaku cijenu. Ali činjenica je da nekad stvari ne idu po planu. Nekad stvari puknu. Nekad bude ljudski faktor u pitanju. Nekad bude tehnološki. Nekad je jednostavno tako, zvijezde su rekli ili grah je tako pao. Ne možemo utjecati na sve, nažalost. I u takvim situacijama možda bolje, recimo da restauratoru nije baš ugodno ako ima u sebe uperene osuđujuće oči cijele Bikini doline. Eto, uglavnom, ono što je on u biti time htio reći je da smo mi restauratori, dok mi snimamo, čisto želim da se sjetite toga, mi smo pod velikim pritiskom, jer iako se jako, jako rijetko događaju takve situacije i uglavnom sve ostane čitavo i sve bude u redu, mi uvijek idemo s tim rizikom da će pred javnošću, pred ljudima možda nešto otići. Eto, sam se sjetite toga. Druga je jedna velika kriza i, ajmo reći, jedna nezgodna situacija koja nas je sve žive zadesila prije desetak mjeseci, a to je bio prvi potres, sad relativno nedavno i drugi. Osim svih užasa, osim sada duboko već urođene psihoze ukorijenjene, osim velike materijalne i velike ekonomske štete, stradala su i mnoga kulturna dobra. Inventar, fundus mnogih muzeja po Zagrebu se porazbijao. Mahom zato što su, većinom su zapravo u centru grada, u starijim građevinama i to stvarno nije dobro prošlo. Arheološki muzej u Zagrebu je grozno prošao, muzej za umjetnost i obrt, mnogi drugi su strašno loše prošli. Čula sam da čak ni u Sisku nije tako dobro. Eto, uglavnom, tu se isto tako dogodila jedna promjena u suradnji, jer su se solidarizirali mnogi muzeji na području cijele Republike Hrvatske koji imaju svoje konzervatorske, restauratorske radionice slash laboratorije. Solidarizirali smo se da njima besplatno popravimo njihovu štetu. E sada, tih je suradnji bilo relativno malo, zato što su mnogi još uvijek u popisivanju štete i u fazi evakuacije. Jedna od tih suradnji koje je naš konkretno muzej ostvario sa modernom galerijom u Zagrebu je, možete možda vidjeti primjere ovog tu malog i ovog tu malog. Ta dva draga dečka, oni su mi tu podrška dok držim ovo predavanje, oni su jel pacijenti koji su stradali u potresu u modernoj galeriji. Ozlijedili su se, polupali su se, slomili su vrat, trebala im je terapija, mi smo im je pružili i zapravo ovim putem želim pozvati i druge muzeje da nam se slobodno jave, da se slobodno jave na konzervatorsko-restauratorski odjel, imaju kontakt na službenim stranicama AMI. Mi ćemo pružiti naše vrijeme i našu stručnu pomoć da, da im popravimo ono što se polupalo. Jel? E da, ima još jedan mali detalj. Htjela sam još nešto reći o šteti koja je nastala. Dakle, inače kad restauriramo, uglavnom rješavamo štetu koja je nastala od zuba vremena.
Šteta koja je nastala nakon potresa je, ajmo reći, sveobuhvatnija. Tu su stvari poderane, polupane, ulubljene, iskrivljene, fizički uništene, razbijene. I to je nešto s čim se zapravo, što nemamo često na repertuaru što se tiče samog posla u našim radionicama. Evo, čisto da ne duljim. Htjela bih još reći da mi je, ajmo reći, nije svako zlo, to jest, da, nije svako zlo za zlo. Jer iako su nas zadesile te krizice koje kakve i veće i manje, morali smo se naprosto prilagoditi, unaprijediti naš način poslovanja da bismo nekako jednostavno našli način da opstanemo. Pomažemo drugim muzejima, pomažemo sebi, koristimo neke druge kanale kako bismo se obratili našim posjetiteljima i zapravo sve u svemu ne kažu bez veze da je i nogom u zadnjicu korak naprijed. Evo, uglavnom, nadam se da sam barem ukratko objasnila nešto o našoj djelatnosti i ako imate pitanja, slobodno postavite. Ana Marija, puno hvala. Zahvaljujem na slušanju.